Ova radionica je značajna zbog toga da na njoj smo uspjeli da neke dileme koje smo imali i neka naša nesigurnost koju smo imali od posljednje do danas, da danas postavimo pitanje, da dobijemo odgovore, da smo spremni da krenemo dalje u rad. To je po pitanju reklamiranja porodične mreže, po pitanju toga kako se održavaju porodične konferencije, kakva je uloga koordinatora u svemu tome i kakva je uloga socijalnog radnika.